Predsjedničko mjesto mnogima je zanimljivo. Na proteklim izborima bila su samo 4 kandidata za tu poziciju, dok ih je danas, nekoliko mjeseci do izbora, već poznato desetak. Pa mislim da je to dobro za početak, da imamo što više kandidata, jeli, znači da se što više, znači da se više ljudi uključuje u politički život. Jedno od najvećih iznenađenja svakako je kandidatura Miroslava Škora, koji bi, kako dio javnosti špekulira, mogao uzeti veliki broj glasova desnice. Pa ja bi volio kad bi kandidati općenito pročitali ovlasti predsjednika i na neki način se upoznali sa tom časnom dužnosti, pa bi onda i kampanja vjerovatno drugačije izgledala. Ipak je on poznata osoba koja se eto odlučila aktivirati u političkom smislu, ali mislim da on ipak u ovome krugu ljudi nema baš šanse za drugi krug. Povratak Zorana Milanovića na političku scenu nemalo iznenadio, a pojedinci su već jasno definirali svoje mišljenje. Pa ja u životu nikad nisam volio podgrijanu juh. Iz SDP-a smatraju kako bi Milanovićeva najozbiljnija protivnica bila upravo aktualna predsjednica. Ona ima sada mandat, možemo već reći, iza sebe, ima razvijen već, kako se kaže, uhodani odnos sa svojom, tako da je ona logičan izbor i mislimo da će to biti nekakav logičan slijed da njih dvoje budu u drugome krugu. Kolinda Grabar-Kitarović na čelno mjesto države izabrana prije 4 godine. Još se ne zna hoće li u još jednu predsjedničku utrku, jer nije istaknula kandidaturu, no članovi HDZ-a sigurni su u njenu pobjedu. Prije svega ja sam uvjeren da će se naša predsjednica kandidirati i pobijediti na izborima. Mislim da u ovom mandatu, sukladno svojim ovlastima, jako dobro odradila posao. Brojni kandidati požurili su s predkampanjom, no Potrebica smatra kako aktualna predsjednica nije na gubitku jer čeka s objavom kandidature. Pa mnogi su nestrpljivi, ali nemojmo zaboraviti, ona ipak predsjednica, mandat je do 12. mjeseca i ona ima svoje poslove koje treba naravno obaviti, a kao vidite, primjerice da u nekim razvijenim demokracijama kampanja traje 3 mjeseca i u ta 3 mjeseca se jave svi kandidati. Predsjednik Dubrovačke stranke Željko Raguž kaže kako se stranka neće službeno odrediti za jednog kandidata, već izbor prepušta članovima. Apsolutna sloboda i to je ljepota lokalne stranke, Dustre, koja pri ovakvim izborima nema nikakve tutore iz bilo kojeg središta u Hrvatskoj. Znači, bez obzira na lokalnu koaliciju sa HDZ-om, nećete podržati njihovog kandidata? Pa nećemo službeno, što ne znači da pojedinci, naši članovi, znači mogu podržati bilo koga. Iz HNS-a nisu htjeli komentirati špekulacije do službene objave kandidatura, kad će, kažu, itekako imati što za reći. Predkampanja se pokazala kao uzbudljiva, a u predstojećem razdoblju bit će zanimljivo vidjeti na koji će se način kandidati boriti za glasove birača.